Veličanje osuđenih ratnih zločinaca i negiranje zločina kažnjivo je već duže od 2 godine. Uprkos tome što građani često svjedoče kršenju zakona, državni tužioci još nikoga nisu optužili zbog toga. U više od 20 odluka o neprovođenju istrage, tužioci su nerijetko smatrali da prijave koje su dobili od građana nisu dovoljno jasne ili ne sadrže elemente krivičnog djela. Ovo su najvažnije stvari koje treba znati prije podnošenja krivične prijave. Važno je na samom početku razgraničiti koje to radnje mogu predstavljati krivično djelo i radnje za koje se zločine vežu. Dakle, mi imamo 4 zakonom definisane radnje, to je javno odobravanje, poricanje ili negiranje, grubo umanjivanje ili pokušaj opravdavanja. Dakle, ove 4 radnje moraju biti počinjene na takav način da se dotiču zločina koji predstavljaju zločin genocida, ratni zločin ili zločin protiv čovječnosti. Onaj ko javno postrekne na nasilje ili mržnju usmjerenu protiv grupe osoba ili člana grupe kažnjava se kaznom zatvora od 3 mjeseca do 3 godine. Kaznom od 6 mjeseci do 5 godina bit će kažnjen onaj ko javno odobri, porekne, grubo umanji ili pokuša opravdati zločin genocida, zločin protiv čovječnosti ili ratni zločin utvrđen pravosnažnom presudom. U ovoj kombinaciji ja bih rekla da negdje možemo razdvojiti 4 ključna elementa. Da li postoji radnja onako kako je definiše zakon, da li postoji zločin presuđen pravomoćnim presudama određenih sudova koje također definiše zakon, da li su ta kombinacija radnje i zločina usmjereni prema osobi ili grupi osoba i na kraju da li takvo postupanje može dovesti do mržnje ili nasilja. Krivično djelo će predstavljati dakle ako se ispune svi ovi elementi, ali i ako je to urađeno na javan način, ako je kvalificirana odgovornost postoji ukoliko to počini osoba koja je na javnoj funkciji ili djeluje, zaposlena je unutar institucija ili udruženja koja se finansiraju iz budžeta. Svaki građanin ima pravo i dužnost da prijavi krivično djelo tužiocu državnog tužilaštva pismenim ili usmenim putem. Građani mogu telefonskim pozivom ili usmeno podnijeti prijavu. Kod pismene krivične prijave važno je da se vrlo jasno definiše protiv koga se podnosi krivična prijava. Ako nam je poznato ko su osobe koje recimo negiraju genocid u Srebrenici ili osobe koje veličaju nekog presuđenog ratnog zločinca, ukoliko ne znamo ko je to uradio, dovoljno je da napišemo protiv nepoznatih osoba, ali moramo znati koje je djelo izvršeno. Dakle, koja je to radnja kojom se ispunjavaju svi oni elementi krivičnog djela. Da potkrijepimo određenom vrstom dokaza, da li je to screenshot, da li je to uslikano sa mobitela i u svakom slučaju da obrazložimo na koji način je to usmjereno protiv neke osobe ili grupe osoba i kako to mi vidimo da je doprinijelo ili može izazvati mržnju ili nasilje. Od nametanja izmjena zakona o zabrani negiranja genocida do danas tužilaštvo Bosne i Hercegovine nije podnijelo ni jednu optužnicu, ali je donijelo više od 20 odluka da neće provoditi istragu. U jednom slučaju donesena je odluka o nesprovođenju istrage jer je riječ o diplomatskom imunitetu. U 2 slučaja uložena je žalba i nije donesena konačna odluka.